Diljem Slavonije zavladalo je blagdansko ozračje i krenulo je dugo očekivano adventiranje. Lampice, koncerti i bogata gastroponuda. Turistička zajednica grada Valpova pobrinula se da u njihovom gradu i ove godine bude čarobno. Sljedeće subote možemo očekivati gostovanje poznatog hrvatskog benda Pavel. Prije tog će naravno biti paljenje treće adventske svijeće. I naravno bogata ponuda, gastroponuda u našim adventskim kućicama u dvorcu Brandao Norman, gdje smo i osigurali za one najmlađe određenu dječju igraonicu sa animatoricima kako bi se oni osobe, odnosno roditelji, bake i djedovi mogli komotno opustiti. Lokalni bend Valentina i Vijeko Pavlović, zatim Gem Jams, nastupit će u nedjelju ispred Valpovačkog dvorca Brandao Norman. Ali to nije kraj. I sljedeći vikend advent se nastavlja. U subotu u prijepodnevnim satima imamo otvorenje Božićnog sajma ispred Konzuma, Valpovačkog Konzuma, gdje očekujemo i dolazak Motom Razova koji će razveseliti one naše najmlađe prigodnim darivanjem poklona. Imamo i paljenje adventske svijeće, četvrte, zatim nastup Electric Corn, poznati požeški bend, da nas fino zagrije svojim osebujnim repertoarom. A u nedjelju se program vraća ispred Valpovačkog dvorca Brandao Norman. I to od 19 sati kada će posjetitelji uživati u izvedbama Golden Strings Orkestra. U četvrtak 23.12. nam gostuje operni orkestar i koji će održati božićno novogodišnji koncert, operni orkestar HNK Osijek. 24. znači na Badnjak, kuhamo fiš i dijelimo našim građanima. Nakon Božića nam dolazi eminentni hrvatski sastav Nipple People. Zatim slijedi i uprizorenje živih božićnih jaslica, koje opsegom zapravo su najveće božićne jaslice u Hrvatskoj. U ovim neizvjesnim korona vremenima organizacija ovakvog događaja predstavlja veliki izazov, ali trud se isplati. Valpovčani, ali i posjetitelji, oduševljeni su dosadašnjim programom, a vjerujemo da će biti i onim što dolazi kao šećer na kraju, novogodišnjim vatrometom.